poco. Abecede so stavili. So stavili po abecede po enem spisku čajir.
smotre kao... kao... vašeg sudjelovanja, zbog vašeg truda i želje da naučite nešto korisno i dobro za ovu humanitarnu vatrogasnu organizaciju, od sveg srca hvala uz čestitke svima vama. Hvala. Molim gospodina Valtera Randića, predsjednika Vatrogasne zajednice Istarske županije, da vam se također obrati. Dragi prijatelji vatrogasci, Kari Mići, dragi gosti, evo meni je posebno drago što vas mogu pozdraviti kao predsjednik vatrogasne zajednice Istarske županije, ali isto tako dozvolite mi da vas i kao podžupan pozdravim u ime poglavarstva i župana Istarske županije. Danas smo u jednom od najljepših mjesta u Istri, jednog od onih mjesta koje svojom tradicijom vatrogastva nosi razvoj dobrovoljnog vatrogastva u Istri, i otvaranje ovog prekrasnog doma i još jedan u nizu skromnih, ali za nas, rekao bih, velikih uspjeha u promicanju i razvoju ove naše humanitarne djelatnosti. Naša djelatnost koja će pružati sigurnost ne samo nama, nego i ono što je isto posebno važno, sigurnost našoj... Prvi čovjek, vatrogasca iz županije, otvorio je ovaj dom. Hvala vam, hvala vam. Ja hoću zapamtiti, zapovjednici prema programu rade, a prijavna ekipa kod kaštela kaže Božo, trebamo vjerovati i molim da se tako postupi. Sada radimo prema programu, ekipe neka se pripreme za prijavnu komisiju. Otpust!
imate ona lijepa, ima Fabija tu da se ovako na našu zajednicu. A, da te zna. A, mora biti da su ga napisati. Ženske nastupate u dvije ure. Dvije ure. Ne, čekaj, vi ste drugo. Vi ste drugo. Mladež, žene nastupaju u 13 sati. U 1 uru. Znači mi na 3 uru. Ti možeš da učini dijagram.
Evo sad. Da, bolje prva. I niste vi prvi danas. Pustite mi kartu. Ovo smo našli, gol sitja. Da, pustite, da, pustite. Kino si becevi ovo? Koji mimika? Kino si becevi? Da vidim. Zvati ga. Kino si becevi? Thank you.
ljeto, a primjeni vrućine i sve veća opasnost od požara. Nadamo se da vatrogasci neće imati posla. No zlu ne trebalo, na županijskom natjecanju u Istri pokazali su svoju spremnost. Vatrogasci Istarske županije pokazali su svoje umijeće na županijskom natjecanju u Svetvinčentu. Nastupile su 23 ekipe iz 16 dobrovoljnih vatrogasnih društava. Natjecale su se u 9 kategorija, od najmlađih šestogodišnjaka pa do veterana. Osim natjecanja, vatrogasci su izveli metodno pokaznu vježbu gašenja požara i pokaznu vježbu spašavanja s visina. Žminci su se pokazali najboljim vatrogascima u kategoriji djece i omladine u muškoj i ženskoj konkurenciji. I među seniorkama žminke su bile najbolje, a u seniorskoj kategoriji pobjedili su vatrogasci Buzeta. Najboljim veteranima pokazali su se očito dobro prekaljeni Puljani.